U organizaciji Europske komisije i veleučilišta VERN u gradu Viso održava se dvodnevni forum Europske komisije za samozapošljivost mladih. Evo što je o tom projektu Europske komisije koji se prvi put održava u Hrvatskoj istaknula Iva Biondić, prodekanica za strateški razvoj VERN-a i programska direktorica UBF-a. Razlog je taj što nam je jedna od tema na ovom University Business Forumu i socijalno poduzetništvo i inovacije sa posebnim fokusom na razvoj opet otoka i udaljenih područja. Pa na tu temu recimo imamo i goste, govornike iz Škotske i sa Korzike koji će govoriti o svojim sličnim primjerima kao što je primjer razvoja Visa. Jako je bitno naglasiti to da je ovo prvi puta da se University Business Forum koji je Europska komisija organizira od 2008. godine organizira u Hrvatskoj.